Žene se češće od muškaraca susreću s procjenjivanjem na temelju izgleda, a ne kompetencija. Podjednak broj žena se našao u situacijama gdje je bolje plaćen posao ili bolju poziciju u firmi dobio muškarac, iako je žena u tom slučaju bila zapravo kompetentnija. A jesi li znao da žene teže napreduju na poslu nego muškarci? Da se njihove sposobnosti na poslu češće podcjenjuju? Da češće dobivaju otkaze nego muškarci, te da dobivaju manju plaću za posao jednake vrijednosti? Dobro, ali kolika je zapravo ta razlika u plaćama? 11,6%. Pa to zapravo znači da u Hrvatskoj u prosjeku muškarac zaradi godišnje 1 mjesečnu plaću više od žene. Onda je jasno zašto žene češće idu na roditeljski dopust. Zato što muškarac prima veću plaću, pa zapravo obitelj ima veću sigurnost ako on radi. Je li uvijek tako?